Pobjedila je umjetnost. Glavna je poruka poslana s likovne kolonije održane u povodu 10. obljetnice od osnutka Hrvatske likovne udruge Croart. U klubu Bačvanka 2 je dana više od 30 umjetnika svoju počast odavalo ovoj udrugi koja čuva tradiciju, cijeni i profesionalce i amatere i stvara lijepo. Bogatstvo talenta članova udruge vidljivo je na brojnim dijelima. Iza nas stoji mnogo slika. Stoji dar talenta naših članova. Stoji jedno čuvanje kulturne baštine Hrvata na ovim prostorima i vjerujem da će nas to obeležiti i da će ostaviti trajnoga traga našega postojanja, našeg rada u ovom vremenu u ovim prostorima. Sada već daleke 2011. godine utemeljena je likovna udruga Croart, okupivši tada 21 člana. Taj se broj vremenom povećavao tako da nikada nije bio apsolutan ili stalan. Uostalom, povijest se piše bez prestanka. To je u povijesti tren, ali u životu jedne udruge je dovoljno vremena da iza nas ostane mnogo lijepih radova, mnogo lijepih kolonija, mnogo druženja i predstavljanja naših umjetnika, gostovanje kod drugih udruga, suradnja sa udrugama iz Republike Hrvatske, suradnja sa udrugama iz Republike Mađarske i normalno diljem Vojvodine. Veliki su izazovi postavljeni pred udrugu dolaskom pandemije, ali se rad nije prekidao i Croart je pokazao ustrajnost. Ove godine kolonije Stipan Šabić i Panon nisu održane, ali su do sada zauzele istaknuto mjesto na likovnoj sceni Subotice, rekao je zatvarajući koloniju Branimir Kopilović. Iako ove godine nije bilo međunarodne kolonije Stipan Šabić, niti međunarodne kolonije Panon, ali smo smatrali za shodno da ipak održimo ovu manifestaciju koja je posvećena 10. obljetnici udruge i na taj način skromno damo doprinos subotičkoj likovnoj sceni kako u ove godine i nadamo se i narednih godina. Na koncu likovne kolonije u povodu 10. obljetnice Croarta članovima su uručene zahvalnice. U programu otvorenja sudjelovala je mlada operna izvođačica Ana Štula, a glazbeni program pri zatvaranju su izveli mladi tamburaši Festivala bunjevačkih pisama. U prosincu u adventsko vrijeme očekuje se izložba ovih radova i njihov katalog. Pred nama očekuje se zanimljivo razdoblje u stvaranju lijepoga. I na podstrek za neke naše buduće lijepe dane druženja i stvaranja. A prije svega pozdravila bi našu Peraciliku Dulić Kasibu koja je osnivač i najstariji član naše udruge. Ne morate izlaziti za Cilika, da vam čestitam puno da se družimo i čitamo. Tu i naša Ružica Žigmanov. Ružice, hvala ti za sve lijepo što si nam podarila za ovih 10 godina. Naša Snježana Buljovčić, koja je naša potpora, god je to trebalo. Hvala Snježana. Sve vrijeme što ti povela za nama. Kata Šetro. Eno je naprijed. Kata naša. Hvala i još puno puta putujemo, družimo se i ostavljamo lijepe slike. Katica Selešik, također naša članica. Gospođa koja uskoro ima izložbu samostalnu, čestitamo. Hvala lijepo. Čekamo. Stvaranje, hvala vam. Naša Jelena Lipozenčić koja nas svaki put otvori Zagorje. Hvala Jelena. Doktor Larisa Đurić, umetnica. Tu je Larisa. Eno je. Laro, gdje si nam? Hvala ti, što diješ sve umjetničke iskustva i znanje zajedno s nama. Naša Nera Petikosić, Nero, hvala ti, još puno budeš nam.
Rozalija Ilić. Rozalija, hvala lijepo za svaki trenutak. Julijana Palaša Grubić. Julijana, hvala vam da budete dugo s nama. Naš Slobodan Zovkov. O, pa čestitam za buduće da smo zajedno. Čedo Lišić. Čedo, hvala vam lijepo za svaku sliku, za svako provedeno vrijeme na našim kolonijama i na našim druženjima. Gospođa Marta Lišić. Marta također, hvala lijepo. Naš Tabor Bašić Palković, pa bez njega ne može. Pa Davore na podrci. I naravno naš predsjednik, naš kapetan, bez koga ovaj brod ne plovi ovako kako plovi, a on plovi i plovit će, nadamo se još dugo. Hvala Nela. Zato mu želimo dobro zdravlje i još puno godina s nama. A I evo, dobro. Dozvoli ovo. Ovo je Nela Horvat. Nela, slikaj nam puno. Puno zdravlja hvala lijepo i svima. inspiracije. Hvala lijepo svima.